možete vidjeti, znači to su ono neke jako sitne brojčice, 5%, onda je bio neki skok 2018. 2019. i onda se opet vraćamo na stare broje koje su čak i lošije nego tipa 2014. 2015. gdje smo, evo, 2021. po zadnjim dostupnim statistikama u pravobraniteljici za ravnopravnost spolova došli na 3,86. Dakle, to je udio očeva, odnosno muškarca koji koristi svoje pravo na roditeljski dopust. To je ovaj koji traje 8 mjeseci koji se može podijeliti dakle između oba roditelja. Što se tiče očinskog dopusta, ovog novog prava, još uvijek zapravo nemamo neke statistike. Središnji državni ured je negdje na početku provedbe te mjere izbacio neke brojke, sad ne znam čak i na pamet, mislim da je prvi mjesec bilo 1300, pa onda mjesec iza 2800 ili tako nešto. Kao, ono, bili su neki pozitivni trendovi, ali evo je to isto zapravo čekano da vidimo da li ta mjera ima uspjeha i koliko je zapravo